Kad sam već spomenula Aljmaš i tu međunarodnu razmjenu, ima jedan gospodin Irac koji je odlučio živjeti u Osijeku. Kako se snašao kod nas, pogledajte u prilogu koji slijedi. Polo Gredi, 33-godišnjak, je rodom iz Dublina. Hrvatska mu se svidjela još prije 10 godina kada je bio na razmjeni studenata u Osijeku. Zato je prije 6 odlučio pokušati živjeti upravo ovdje. Mislio sam da možda biti malo bolje život, ne znam, u neki drugi zemlji, a u Europa. I bio sam u Hrvatskoj i mislio sam da mogli probati opet. Ide tamo, ali nisam poznao nikoga. Ne posao, ne ništa, samo malo torbica. Išao sam tamo i probao sam. So let me tell you that I love you, that I think about you all the time. Caledonia, you're calling me, now I'm going. Irski ples kao irski jezik naučio je u ljetnoj školi još kao dijete, a s 18. prvi put susreo i sa set dancingom. Išao sam u pubu na večer i tamo vidio sam taj ples da mi radimo sad. To je set dancing i to je skroz super. Nije kao performance dance, to je svi radi zajedno i puno energija. I nema problema ako radite greška ili i nešto. Zato smo odlučili vidjeti kako izgleda jedan njihov sat irskog tradicionalnog plesa uživo. I zaplesati, naravno. Plesovi koji vuku tradiciju još iz 19. stoljeća i plešu se generacijama u Irskoj. To su vrste set plesova, gdje setovi potječu iz različitih pokrajina i gradova iz Irske, te imamo radionice step plesova. Dragica je polaznica već 10 mjeseci. Privukli su je upravo jednostavnost i žestina ovoga plesa. Tek kad pođete na ples, onda shvatite da treba biti dosta kondicije, ali ju dobijete samim plesom nakon nekoliko mjeseci sigurno. Učvrste se noge, super, da, treba biti dobra kondicija. Plešimo 2 sata, to je dosta puno i u principu da ima puno energija i puna atmosfera i to je dobro za ljude. I osim što nauče irski set dancing, polaznice se tu dobro zabave. A Pol i Lena za sada planiraju ostati u Hrvatskoj. Obećali su pozvati nas na veštu kada zazvone crkvena zvona. Baš lijepo. Mi smo tako stigli do rubrike Nekad i sad, u kojoj danas ugošćujemo...